Pozdrav svim našim gledateljima, pratiteljima, ljudima koji podržavaju ovaj projekt. Osobita mi je čast da ovom prilikom u prvi puta, znači u specijali izdanju istražitelja, mogu pozdraviti Nikolu Kajkića, poznatog istražitelja ratnih zločina, zapravo jedinog čovjeka u Hrvatskoj koji je se posvetio istinski toj misiji. Nikola, hvala ti što si došao. Hvala vama na pozivu, evo lijep pozdrav vama i vašim gledateljima, pratiteljima. Iznena mi je čast što sam gost prve vaše emisije. Da, ovo je prva, u biti mi smo već snimali tri emisije, ali ovo je prva specijal, znači ti si, ako možemo na ti, jer se znamo dugi niz, mislim dosta godina, prvi gost. Evo, uvijek je dobro biti prvi. Da, jer emisija je istražitelj, ti si istražitelj. Trenutno ne radiš, nažalost, za državu, ono što bi trebao raditi, ali to je tvoj poziv, to je ono što ti jesi po svom habitusu kao čovjek i što čitavo vrijeme radiš, neovisno o tome da li to činiš za državu ili za društvo, odnosno za Hrvatsku. A gledajte, ja uvijek kada što god u životu radim, nastavim raditi odgovorno, biti u tome dosljedan, pravedan i pravičan. Evo, ponekad svi mi griješimo u svom poslu, pa tako i ja. Nakon uvidite greške, ispravite pa idete dalje. Rezultati su iza nas, kao što su iza vas, tako su iza mene i ljudi koji su sa mnom, koji mi pomažu. I drago mi, evo, mislim, iako ja sebe ne želim davati na značaju vezano za to istraživanje ratnih zločina, međutim, drago mi je što sam postao taj nekakav prepoznatljiv lik u tome dijelu da su, nakon što sam ja počeo na određen način, svojstven način, i govoriti o tome, istraživati taj dio ratnog zločina, tog kriminala koji je počeo u vrijeme Domovinskog rata, koji je ljudima bio manje poznat zbog političkih djelovanja i utjecaja, određene stvari su prikrivane. Ljudi su me deklarirali kao nekoga ko se bori za to, meni je iznimno drago, međutim jako puno dobrih i kvalitetnih ljudi još uz mene individualno radi na tome i svi su zajedno dali jedan svoj doprinos i promijenili društvo. Ono što je bitno, što želim naglasiti, da u onom trenutku sam se ja počeo aktivnije s tim baviti i medijski eksponirati, biti u tom dijelu, puno stvari se od tada do danas promijenilo. Daj mi reci, jesi li smatrala kad si počeo izlaziti u medijima i istupati s određenim stvarima, da su ti oni podrška ili možda otežavajuća okolnost? Koliko mediji mogu pomoći nekome ko radi neki društveno koristan posao da maknu te barijere koje postoje u državnim tijelima, da mu oslobode prostor za rad? Ma gledajte, ja ću vam iskren biti, da nije bilo medija, sigurno ne bi puno toga što, u čemu sam ja uspio, ali drugi ljudi koji su se bavili tim poslom uspjeli, ne bi se sigurno uspjelo završiti, odnosno ne bi uspjelo to izgurati van, s obzirom da u samom početku, kada politika sazna ili dobije spoznaju da nešto radite u tom dijelu, odmah počinju opstrukcije, destrukcije, oni to namjerno na svoj svojstven način rade, tako da vas opstruiraju u vašem radu i pokušavaju vas spriječiti da dođete do uspjeha, odnosno do cilja. Mislim, mene zanima isto, postoje te podjele u medijskom prostoru na lijeve i desne medije, što je dosta ovako nategnuta podjela, jer nije uvijek da desni mediji rade za Hrvatsku, niti lijevi protiv Hrvatske, niti lijevi novinari ili desni. Mene zanima sada da kakve su tvoja iskustva, da li si recimo na primjer uspio uspostaviti neke odnose, kvalitetnu komunikaciju i sa tim uvjetno rečeno lijevim medijima, mainstream medijima, u kojoj mjeri oni recimo će iskoristiti tvoje informacije, ali ti u datom momentu isto tako neće pomoći ako se ti nađeš kao meta osoba nekog progona. Konkretno recimo znam da si otvorio afere o nekim zataškavanjima u policiji, pogodovanjima političkim ljudima, političarima na lokalnoj razini, ovome županu što je ima recimo o prometnu nesreću i tako dalje. To su stvari koje takozvani mainstream lijevi mediji vole potencirati i ti si taj koji to istraži i koji izađe u prostor. S druge strane, isti ti mediji povremeno po nekom, rekao bih, naputku iz vladajućih struktura tebe osobno napadaju i to na jedini način koji mogu preko obitelji, pokušavajući te tu diskreditirati jer tvoj rad ne mogu dovesti.
Ma gledajte, ja sam, kad ste otvorili već tu, zadnju, tu zadnju temu, gledajte, lijevi mediji, da, doista, oni više teže kao otkrivanju, mislim, lijevi mediji, da li ih možemo tako deklarirati, ali recimo mediji koji su više skloni lijevom svjetonazoru, oni su skloni otkrivanju afera u vidu zataškavanja korupcije i nepotizma u društvu i tako dalje. Dok recimo desni mediji ili mediji koji su skloni desnom biračkom spektru u društvu su skloni nekakvim drugim temama kao što su, ne znam, zaštita domovinskog integriteta, suvereniteta, evo recimo tih ratnih zločina i još neke druge stvari koji su obrana, nacionalna sigurnost i tako dalje. To su neke stvari koje više zanimaju medije koji su desnom spektru skloni. Međutim, kad ste spomenuli sad te medije koji na neki način s kojima ja surađujem i preko kojih sam uspio plasirati određene informacije isključivo s ciljem da društvo ima spoznaju da se općenito u državi i u društvu događa nešto loše, da se to pokušava zataška, da se pojedinci pokušavaju zaštititi. Ne govorimo sad, ne možemo govoriti i o plinari istočne Slavonije, jel? To je najveća mega afera koja je 10-11 puta veća nego afera HEP-a, od gore do dole u toj cijeloj strukturi organizacije i realizacije projekta plinara istočne Slavonije. Mislim, ono što je bitno reći za gledatelje prije toga, da napravim uvod, plinara istočne Slavonije je tvrtka u vlasništvu, većinskom vlasništvu županije Vukovarsko-srijemske. Ja sam županijski vijećnik i tako sam i otkrio tu aferu, kasnije sam otkrio javnosti i predočio između ostalog i dokumente koje su u PIS-u uništavali. Prvi je tu vijest objavio N1 i Indeks, znači mediji koji više vuku lijevom spektru biračkom, jel? Evo kad govorimo o toj recimo aferi PIS, ona je 11 puta veća težinom, novčanom, materijalnom vrijednošću teža, ili težinom, jel? Ima jednu težinu koja u društvu nije zabilježena od samostalnosti Republike Hrvatske. Takav perfidan način organizacije i provedbe pljačke hrvatskog naroda. Interesantno je, znači, od gore do dole u hijerarhiji svi su bili visoko rangirani dužnosnici HDZ-a. Marija Ratkić, koja je direktorica već 20 godina u PIS-u, jedna od nikada nije imala nekakvu izvršnu funkciju u HDZ-u, ali izuzetno utjecana je među 5 najutjecajnijih HDZ-ovaca na području Vukovarsko-srijemske županije, među 10 u Slavoniji. Kada gledate dalje, ovo mjesto upravljanja Škugor, imao je nekoliko funkcija u INI, u društvu, u tvrtkama povezani sa, kao što je PIS sa INOM. Njegova mjesečna primanja u neto plaćama su bila oko 50-60 tisuća kuna, mimo nekoliko tvrtki koje ima organizirani osnovno, jel, je jedna od njih je OMS upravljanja, preko kojih je izvlačio novac. Evo, sad govorimo o PIS-u gdje je šteta preko 1 milijardu kuna, pa nadalje predsjednik udruženja odvjetnika odvjetničke komore koji je bio jedna mecena u tome dijelu, jel, i svi drugi dalje. Recimo, nažalost, USKOK je stao u jednom dijelu na 40-50% realizacija uhićenja te mafije koja je to organizirala. Da je krenuo i oni drugi 50, vjerojatno bi danas u zatvoru završili i neki ministri, i saborski zastupnici, i ljudi koji visoko kotiraju u HDZ-u, a povezani su sa politikom, ali nisu u izvršnoj i zakonodavnoj vlasti. U biti, želim zaključiti samo sa tim PIS-om da pokažem gledateljima, odnosno da kažem gledateljima da je PIS afera puno, puno veća nego što su je svi mediji prezentirali, lijevi i desni. Nažalost, bojim se da nije bilo dovoljno hrabrosti, a možda ni sposobnosti među njima, da se niko ne uvrijedi, da se to otpetlja i razjasni do kraja. To je jedan razlog za koji ja sumnjam da se dogodio, a drugi je da je od strane Plenkovića i njemu bliskih ljudi u HDZ-u napravljen pritisak, jer mi znamo da se mediji u 80% dijelu financiraju, pogotovo recimo Jutarnji list, se financira isključivo novcem Vlade Republike Hrvatske, odnosno novcem poreznih obveznika. Neki dobiju manje, neki dobiju više. Jutarnji list je sigurno taj koji dobije puno više. A što se tiče uzvrata, znači svaka vijest, svaka afera u MUP-u koja se događa, prvo vam izađe na Jutarnjem listu. Znači, Jutarnji list ima online. Dobro, to znamo, obiteljske veze između šefa. Nevjerojatno, ako pratite Jutarnji list, pa ćete vidjeti tamo 08-02 uhićen taj i ta, 08-021 nađeno mu je u stanu pištolji 500 tisuća eura, 08-41, znači oni imaju online sa ljudima koji su unutra ili kojima to izvješćuju. To je nevjerojatno.
ovaj zakon koji je Plenković sad najavio, to treba spriječiti. Da. To treba spriječiti, a ne treba spriječiti medije. Protiv objave informacija, jasno, da. To treba spriječiti, jer je onaj sam dio istrage, nemoguće je da netko online ima uvid u to. Međutim, ovo što sam da zaključim sa Jutarnjem, znači svaka akcija ili svaka realizacija u MUP-u njihovih posebnih dokaznih radnji, odnosno radnji koje provode temeljem naloga županijskih sudova po posebnim dokaznim radnjama, a to je, jel, između ostalog, i uhićenje, pretraga i tako dalje, Jutarnji prvi sazna, Jutarnji to prezentira. To je, tako je i kada vlada ima neke nove projekte, nove realizacije, kada se hvali, to ide preko Jutarnjeg lista, a oni za uzor, kako sam rekao, njih bogato honoriraju. Postoji određena sprega sa vlasnicom Jutarnjeg lista, sa nekim ljudima koji rade u MUP-u i u vladi i tako dalje. Nažalost, to nije dobro za medijski prostor i to nije dobro za građane, jer građani su ponekad uskraćeni za kvalitetnu informaciju, a ponekad im se servira polu ili nebitna informacija. Da. Mene zanima, ti si dugi niz godina radio u sustavu, gdje nastaje ta opstrukcija, na kojem nivou? Konkretno, evo, bio je slučaj u Petrinji gdje sam se bavio tim kriminalom nakon potresa i sudjelovao, odnosno, ajmo reći, surađivao s nekim ljudima iz sustava koji su radili istrage. Ali većina tih istraga su stale, čak i kad su me uvjeravali da će doći do kaznenog progona nekih pojedinaca s tog područja, ne mislim konkretno na bivšeg gradonačelnika nego neke druge, jednostavno se nešto zaustavilo, postali su papiri, praktički ispisane kaznene prijave i zaustavila se stvar. Da li se tebi to dogodilo kada, kako dolazi do toga, na kojoj liniji, ko tu koga pritišće, da li postoji tu nekakav obrazac ili sve zavisi od slučaja do slučaja? Dopustite mi, samo posjetit ćete me, mislim, otvorena emisija, razgovaramo onako poluprijateljski. Da li mi se to dogodilo, to me posjetite vezno sa SOM. Međutim, vratit ću se na ovo što ste rekli, gdje postoji opstrukcija. Prvo ću kao uvod napraviti, imate... Samo jedna sugestija, da li postoji i korekcija na razini da sam čovjek istražitelj smatra da ne bi smio u tom smjeru ići, recimo? Ne, ako je on profesionalac, on vam neće odustati, međutim, oni će ga spriječiti, a o tome ću vam ja reći na koji način to rade. Znači, gledajte, nijedan sustav, niti sudbene, a niti zakonodavne, ne može ništa bez izvršne vlasti, a izvršna vlast je policija. I kada, recimo, DORH ili USKOK, nebitno, USKOK je sastavni dio DORH-a, kada dođe do određenih informacija da je, ne znam, netko ili organizirana skupina ili pojedinac počinio određena kaznena djela i kada želi utvrditi po, ne znam, njihovim saznanjima ili temeljem nečije kaznene prijave, šta se točno tu dogodilo, da li postoje elementi koji daju osnovanu sumnju za počinjenje djela da mogu ići u dalje postupanje, on mora donijeti rješenje o istrazi ili daje nalog temeljem članka 206-207 ZKP-a, daje nalog policiji. Znači, policija je ta u 99,999% slučajeva koja prikuplja obavijesti po nalogu DORH-a, ispituje osumnjičenike ili kasnije okrivljenike po nalogu DORH-a, vrši pretrage stanova, automobila, kuća, poslovnih prostora po nalogu DORH-a, provodi ono što je najbitnije, provodi tajne... Bili smo pričali o tajnom snimanju, jel? Da, o posljednim dokaznim radnjama koje su najčešće ili najučinkovitije mjere su tajno praćenje snimanja razgovora i osoba, jel? Pa imamo takvu situaciju, ja ću nabrojati nekoliko afera koje su tijekom poduzimanja posljednog dokaznih radnja, mi to kažemo u MUP-u, pale ili otkrivene, jel? To vam je slučaj Josipa Rimac, to vam je slučaj Kovačević i Janaf, to vam je slučaj Zagrebačke organizirane kriminalne organizacije koja je tukla navijače, pala automobile. To vam je slučaj Varga. I evo, ja ću vam sad ekskluzivno otkriti peti slučaj koji se dogodio prije jedno 10-15-20 dana. Slučaj posljednji dokaz je ranja tajno praćenje snimanja razgovora, telefonskih razgovora, gdje je netko iz policijskih krugova jednom visokom dužnosniku HDZ-a
otkrio da je njegov diler na mjerama. To mu je otkrio u povjerenju. A onda je taj HDZ-ovac rekao svom dileru da je na mjerama. I onda naravno da su ovi to vidjeli. Da. I sad se u ovom trenutku se pokušava u MUP-u otkriti, sad ne govorim o kojoj ustrojstvenoj jedinici, koja regija i tako dalje, pokušava se otkriti tko je taj policajac koji je to otkrio. Taj dužnosnik HDZ-a je se ovaj put spasio, ali evo, ja sam neke nedavno pozvao da se testiraju. Da, to sam vidio. Da, nisu odazvao ni jedan, a među njima su bili neki koji su bili uključeni u mjere. Da. Da. Ja pozivam ovim putem USKOK da me pozove da ja podijelim s njima svoje informacije tko je otkrio tajne mjere. Ja. Ovim putem ih pozivam, pozovite me da podijelim sa vama svoja saznanja. Znači, policajci to znaju, samo policajci se boje to reći, boje se za svoju egzistenciju, svoju sigurnost, ali ja se ne bojim, ja ću sa USKOKom vrlo rado podijeliti ono što ja znam. Dobro, kada kažeš da je diler od jednog dužnosnika političara, radi li se o dileru koji to čini iz nekih svojih, ajmo reći, razloga u smislu da ima veću zaštitu, da ima veću pomoć ili on njega opskrbljuje kao i sve ostale? Ja te, kako ljude, to funkcionira, da, te ljude ne poznajem, da. Te dilere, ali ono što znam, što sam načuo iz krugova policije, je da je u biti akcija cijela bila usmjerena od 1 do 5, jel? Znači da se uhiti, da. Niži rangirani preprodavač do onoga visoko koji to nabavlja na veće količine ili eventualno proizvodi. Međutim, nažalost, akcija je morala biti prekinuta i uhićena je na razini 2, evo, 2, možda malo jače od 2. Pitali ste me kako institucije, odnosno kako MUP utječe na policajca da ga spriječava da u nečemu radi. Sad ću vam ispričati što se meni dogodilo. A slično se događa i drugima. Znači, ja sam počeo rad na predmetu Ovčara 2017. godine u veljači po nalogu Županijskog državnog odvjetništva u Osijeku. U 10. mjesecu 2017. znači nekih 7 mjeseci nakon toga, 8, zove me agenti SOA-e da se moraju sa mnom naći u zgradi policijske uprave. Jel? Ja sam rekao da ih čekam u kancelariji, oni su došli kod mene i rekli su mi da imaju nalog da naprave operativno sigurnosnu provjeru nadamnom po nalogu načelnika policijske uprave Fabijana Kapulara. Znači, čovjek je Fabijan Kapular, on nema nikakve karakteristike da bude načelnik policijske uprave, nego on je potpuni instrument HDZ-a. Znači, on nikakve specifikacije ili karakteristike, da. Ili sposobnosti nimao za to radno mjesto. Čovjek nikada u životu nije radio policijski posao. Nikada. Nešto malo, godinu, dvije, tri prije na postavljanje načelnika policije, radio je gore u zgradi, ali nikada nije bio običan policajac i nikada nije prošao sve rodove policije od policajca na cesti, očevica, ne znam, krimtehničara, šefa operativnog dežurstva u policijskoj stanici ili postaji, nebitnoj upravi, sve ono rangirano što treba proći, jel? Krim policajci i tako dalje. I agent SOA-e meni rekao, kaže, imamo nalog načelnika operinače za moje radno mjesto, policijski stražite na liniji, jel? Na odjelu gdje sam ja radio, službe krim policije, ne mora, znači po zakonu ne podliježe sigurnosnoj provjeri. Čak ni pomoćnici načelnika u postajama ne podliježu samo načelnici policijskih postaja određenih kategorija, načelnici voditelji služba, sektora i načelnici uprava. Pa ja kažem, ali zašto meni? Pa ja ne moram. Kažem, nemoj pitati o mene. To je bio 10. mjesec 2017. Vraćam se i kaže, nemoj to pitati mene, pitaj načelnika. Ja pitam načelnika. Kažu, morao sam. Naređeno bi, morao sam. Ok. I naravno, do kraja godine oni završavaju to, dostavljaju mi rješenje da nisam prošao sigurnosnu provjeru, sa prvim skidam je sa liste istražitelja. Znači, prvi 2018 skidam je sa liste istražitelja. Što znači lista istražitelja radi vašeg gledatelja? To znači da ako nisi na listi istražitelja, DORH ti ne daje nalog da provodiš ove izvide, kao da možeš snimati, da možeš tajno pratiti, znači ne možeš postupati po nalogu od DORH-a, jel? Šta u biti, šta ću ja kao krim policajac bez licence istražitelja, ne mogu ništa, mogu prikupljati obavijest sukladno zakonu o policijskim poslovima i ovlastima, ali to mogu, zato mi ne trebaju dva fakulteta i pravosudni ispit, razumijete? Da.
ali ostavili su me još uvijek na predmetu Ovčara. Dva, tri puta mi je preko načelnika službe krim policije rečeno da spustim loptu i da ono, jel, pazi šta radiš, jel, nemoj. I uglavnom, ja sam u veljači, kad sam vidio šta se događa, isforsirao sam, naravno i pozvao sam i Đorđeta Čurčića. Kad sam završio razgovor sa Đorđetom Čurčićem, nakon 3 dana, 4, 5, opet me zove agent SOA-e i kaže on meni... Jer su opće ovlaštena da na taj način komunicira sa... Ne, oni su policija, SOA-e meni pokušala više puta nametnut koga ja ne smijem dovesti. Da, mislim da je neki način usmjerava policijske istrage, mislim, oni bi trebali prikupiti neke informacije. Ne, da postoji pravna država. Da. Agenti SOA-e koji su pokušali utjecati na mene, da, ja to kažem javno, bi trebali završiti u zatvoru. SOA ima svoj resor rada, policija ima svoj, mi smo tijelo izvršne vlasti, mi nismo izvršna služba. Pritiska, da, mi imamo zakone po kojima radimo. Uh-huh. Nažalost, 90% policajaca strahuje od agenata svoje zbog te sigurnosne provjere, zbog njihovih operativnih informacija koje će ti ubaciti pa će te inkriminirati lažima i neistinima. Da. 5% se njih boju politike, a ovih 5% je hrabro, a sa tih 5% država ne može naprijed. Uh-huh. Da se vratim samo na ovo. Znači, zovu me agenti kao kava, može, pa bio je kod tebe Đorđe Čurčić. To je gospodin, za onaj koji ne znaju, koji je, to je član stranke. To je bio dožupan Vukovarsko-srijemske županije, za srpske nacionalne manjine, ja vam odgovorno tvrdim da on bio ratni zločinac. Da. Ja sam 5 puta ga pozivao do sad u medijima da me tuži. Da mu dokažem da ja pozovem svjedoke, da mu dokažem da je bio ratni zločinac. Ne, taj čovjek danas uživa mirovinu od 18.000 kuna, 17.000 kuna i dalje je član SDSS-a. Znači dužnosničku. Da, on nije više dožupan, nije više potpredsjednik SDSS-a, ali tu, u Vukovaru, malo su ga parkirali, jer ono, nemoj da te narod to previše vidi, ali tu si. To što si počinio ratni zločin na Ovčari, to nije interes društvu. Društvu je interes da ti budeš tu, a da otkrijemo grobnice, ratne zločince, to nije interes ni Tomi Medvedu, ni Sučiću, ni nikome iz politike, vjerujte mi. Da se vratim samo na ovo, znači došao mi je agent SOA-e, rekao je da ti kod tebe je bio Čurčić, da, ti si njega ispitivao to, to i to. Ja kažem, kako ti znaš šta sam njega ispitivao? Pa je ti si njega snimao? Ja kažem, ne, nisam palio kameru. Da, ali snimao si ga. Kao mi trebamo snimku. Ja kažem, odakle snimka, ne postoji snimka. Po svemu tome, ja zaključujem da je SOA u tom trenutku ozvučila posebnu prostoriju za ispitivanje u kojoj sam ja radio, jer je meni postavio u tom trenutku nekoliko pitanja koje sam ja postavljao Čurčiću. Ali nisam u tom trenutku prenaglio, ja sam prekinuo i svoju kolegicu koja je bila zapisničarka, pozvao sam je na stranu i pitao sam je da li si ti sa bilo kim razgovarala o našem razgovoru sa Čurčićem, kaže ona ne. Mislim, da li se može reći, znači, da dok si ti istraživao osumnjičene... Nisam bilo osumnjičenike za zločine na Ovčari. Ja sam sad, ovo je bitno. Oni su istraživali i tebe i pratili i provodili tajne mjere na topu. Da, prvo, Nikola Milena, njega inače zovu u policijskim krugovima Tutko. Da. Tutko. Prvo, taj čovjek ne zna razliku između prikupljanja obavijesti, policijskih izvida, odnosno državničkih izvida i državničke istrage ili istrage koju provodi sudac istrage. On čovjek ne zna, on to taj posao nikad nije radio. Da. Da. I oni su cijelo vrijeme prezentirali javnosti da sam ja krivotvorio istragu. Ja sam imao nalog za prikupljanje obavijesti, sukladno zakonu o policijskim poslovima i ovlastima. Ja još nisam došao u stadij izvida, razumijete? Ja sam na službenu zabilješku prikupljao obavijesti. To sve što sam ja radio, nema nikakvu pravnu snagu za eventualni kazneni progon. To je tek bilo za usmjeravanje mogućih izvida, odnosno istraživanja, koje se kasnije dogodilo, mislim, 2020. kad su uhitili određene ljude za koje sam ja prikupljao obavijesti. I šta na to reći? Šta na to reći kada... Ja ne mogu sa 100% sigurnošću tvrditi da je, ali kada oni barataju informacijama šta sam ja nekoga pitao, postoje dvije opcije. Ili da je Đorđe Čurčić agentima SOA-e se požalio i rekao šta sam ja njega pitao. Ili da je prostor bio ozvučen, odnosno da je bio sniman i da su oni pratili šta ja i s kim i koliko razgovaram. Više
sam sklon vjerovati ovome drugome, jel? Ali ja razumijem i da obavještajna služba mora prikupljati obavijesti, razumijem i da oni moraju biti to što moraju biti, ali ne razumijem i ne mogu prihvatiti da idu pratiti i snimati policiju. Napravio sam sad jedan rezime, znači u 10. mjesecu 2017. mi se radi sigurnosna provjera nepotrebno, ruši mi se sigurnosna provjera 31.12. te iste godine 2017. Skida me se sa liste istražitelja i vežu mi se ruke. Uh-huh. I onda se u drugom mjesecu, krajem drugog mjeseca mi se predmet oduzima, formira se radna skupina i predmet se seli u Osijek, a od mene se traži da budem dio radne skupine. Ja kažem, pa kako ja mogu biti dio radne skupine kad ja nisam policijski istražitelj, šta ću ja tamo? Kao konzultant, recimo. Da. Pa da, mislim da ja njima da govorim tko je šta, kako je šta, ali ne, znači ja ne mogu, ja jednostavno ne mogu ni jednu radnju, ozbiljnu radnju poduzeti. Znači ne mogu u tom predmetu ne mogu ništa ozbiljno činiti ili poduzeti. Tako da evo, ja sam rekao samo jedan dio, a postoji... Ne bi reci ovako, da li temeljem tog iskustva, svega što si prošao, informacija koje si prikupio, imaš li dojam da je ta Ovčara kao glavni, najtraumatičniji, krucijalni događaj u hrvatskoj suvremenoj hrvatskoj povijesti, koji je jedna rana koja se nikada i koja po svemu sudeći ni sada neće biti zaliječena u smislu nekakve pune istine i procesuiranja tih zločinaca, je li ona služi da konstantno, znači mi budemo u tom jednom međuprostoru, da nas se vraća u to ratno razdoblje, ali i kao zaštita nekim strukturama koje su imale, koje su danas u Hrvatskoj, nisu u Srbiji, nego su djelomično i u Hrvatskoj, a imale su neka saznanja ili su na neki način zaštitile zločince. Gledajte. Što se zapravo tu dogodilo? Kako je moguće da jedna država koja je danas slobodna, suverena u Schengenu, u EU, ima sve svoje službe, tobože, ne može takav događaj, jedan traumatični, do kraja raščistiti? Sad ću vam reći, gledajte, 10 vaših emisija bi bilo malo da ja to sve objasnim. Znam, da. Pokušat ću biti jako kratak. Znači, 2015. Mislim da je bila 15. ili 16. sada, morao bi pogledati u evidencije. Dobijam poziv od Bogoljuba Kijanovića, pukovnika službe bezbednosti JNA, koji je vodio operaciju Ovčara. Njega je tamo Aleksandar Vasiljević odredio da on bude tamo. Iz Beograda se javlja on. Da, dođem ja na razgovor s njim. Dobro. I ja sam naravno prihvatio moj razgovor, sam ga pokušao 10 puta prije toga dobiti, razgovarao sam s njim, odbijao uvijek komunikaciju sa mnom. I sad će se gledati malo nasmijati, ali vidit ćete koliko je Bog velik, koliko je Bog provodan i koliko Bog vodi da se dođe do istine. I ja prihvatim razgovor i dogovorimo ga odmah sutra za 12 sati. A njega je potaknuo, u tom razgovoru mi je rekao da mu je jučer umro, ili dan prije mu umro, ili dva dana prije toga mu umro najbolji prijatelj. I bio je na sahrani, jako je potrešen i boji se da istina nikad neće saznati, poziva mene da ja dođem da mi kaže istinu. I ja sjedam u auto i sljedeći dan ja odlazim u Beograd, dogovaramo se u jednom hotelu, mislim da je bio hotel Beograd City. Ja dolazim pred taj hotel, dao meni i mobitel svoj, dolazim pred taj hotel, nema nikoga. Sjedem, pijem jednu kao, drugu kao, nema nikoga. Ja ga zovem, da, u puti se ovom ulicom ravno 500 metara, tu ti je drugi hotel, hotel Royal. Uh-huh. Ja dođem tamo, mislim da je Royal morao prodati zabilješke, hotel zatvoren, staklo, star, ono, hotel nije star, ali ne radi. Ja njega zovem, ja kažem, ovo ne radi, kažem, znam. Sad skreni desno, ići još 600 metara i tu ti je hotel, tu te čeka. Ja dolazim tamo, ja čovjeka u životu nisam vidio, nijednu njegovu fotografiju nisam našao, niti jedan video, a pregledao sam na desetke sata materijala iz Domovinskog rata, iz njihovog arhiva, arhiva Fonda za humanitarno pravo, nisam našao tog čovjeka. Ja dolazim, to je čovjek 1,85 m, karirano odijelo, staro, stari gospodin, jedan, recimo tad je bio nekih 80 i možda ne znam koju godinu. Kravata, ja dolazim, kaže on meni, jesi ti? Ja kažem, jesam. On meni pruži ruku i poljubi me 3 puta i sad mi je, kaže, drago, pitao me koliko imaš djece, ja kažem 3. Kažem, sad mi je drago što sam ti spasio život. I u tom trenutku, ja, pošto
cijeli situaciju od Vukovarske bolnice, jel, do Ovčare i streljanja i poslije svih događa znam na pamet, znam da je jedan od vojnih oficira spasio 5 mladih vojnika ispred hangara, među njima i Hajdar Dodaj, Samir Krkić i Brlece i tako dalje, nek ne nabra, ja odmah povežem da je on svoju priču zamijenio umjesto njih, da je mene svrstao u njihovu kategoriju. I on meni ponavljam, kaže, sad mi je drago što sam ti spasio život. I počeo plakati. I uđem unutra, ja sam bio po njoj kameru. I ja sam rekao, ja bih ti ovaj razgovor snimiti, on meni kaže, bez snimanja. Međutim, ja sam imao, uzeo mi je telefon, ja sam imao drugi telefon u džepu na koji sam se pripremio i s kojim sam snimio. I ono što je bitno, sad da vam ne uzmem puno vremena, ispričao mi je sve, ja sve znam. Tako da gospoda iz HDZ-a ne moraju misliti da ja ne znam, znam ja sve. Ali evo reći vam ovo, znači 5 dana prije pada Vukovara ili 7 dana prije Ovčare, u stvari 5 dana prije pada Vukovara, tako je 7 dana prije Ovčare, Aleksandar Vasiljević određuje Bogoljuba Kijanovića da hitno odlazi na sastanak u Mađarsku u gradić selo Baja. To je jedno mjesto uz granicu sa Hrvatskom. A kaže, iz Hrvatske će doći njihov agent, ja sam dogovorio sa Mustačom, doći će njihov agent, kažem, ja sam dogovorio sa Perkovićem, doći će njihov agent nekakav Zdravko Mustač. I oni se nalaze u tom selu Baja i dogovaraju. Pogovaraju svašta nešto i ja mislim u tom trenutku, rekao, laže me. Jer ja nikad nisam čuo za Zdravka Mustača. Nemoguće da je meni promaklo ime Zdravka Mustača. Unutar te priče. Pa da, da. Perkovića sam čuo, znam tko je on i šta je on. Pa je rekao, uzet ću ovo sa rezervom. I sad, da, naravno, Mustač mu je bio da, trajalo je to, popili smo mi tu nekoliko tubra pića, trajalo je taj razgovor 5-5,5 sati. I ja sam došao kući, ja sam naravno sebi to evidentirao, spremio bilješke i tako dalje. Nakon pola godine, godinu i pol, ja gledam televiziju, Hrvatska uhićuje Mustača i Perkovića. Ja kažem, pa to je onaj Mustač. I listaj, vadi, pretražuj. I onda sam vidio koliko je Perković i Mustač, koliko su bili povezani sa srpskim obavještajnim službama. Ne samo sa državnom službom bezbednosti na kojoj su oni radili, nego sa vojnim strukturama obavještajne službe. Perković nikada nije radio za vojnu, on je radio za civilnu. On je radio za državnu službu bezbednosti, a ne za KOS, jel? I vidite kako je to bilo povezano i koliko su i nakon, jel, raspada Jugoslavije i pokušaja samostalnosti u tom trenutku Hrvatske, koliko su njihovi kontakti ostali jaki i moćni i koliko su bili utjecajni. Evo sad Vesne Busanac više nema, ne mogu o toj ženi ništa loše reći, jer pričao mi je i o njezinom uhićenju 19.11.1991. njezinom sprovođenju u Negoslavce, znači znam sve detalje, ja sam to podijelio sa Vesnom Busanac, kad sam njoj pričao 45 minuta, ona mene pitala, odakle ti to sve znaš? Ja kažem, ne da znam, ja imam dokaze. Vesna, ja sam donio i dokumente iz Vukovarske bolnice, znate, sam ja 7 knjiga iz Vukovarske bolnice vratio u Vukovarskoj bolnici. Nažalost, mediji to nisu popratili, nebitno je. Nebitno je, ali žalosno, pokušao sam napraviti poveznicu i trag, gdje je sve to i gdje je ključ rješenja, na koji način se to događalo. U biti, kada sam spomenuo Vesnu Bosanac, Vesna Bosanac je sprovedena u Srbiju, tako da je onda napravljena ona razmjena s avionom, avion Beograd, avion Zagreb. Labrador, je Binefeld bio i onaj. Tako, Labradora, opera, svi za sve, jel? One spisa koje je stavila Hrvatska, ti su došli iz Beograda, na spisku koji je Hrvatska uhitila operativnu akciju Labrador i mlađi vaši gledatelji to neće znati, ali evo mogu malo izgooglati Labrador i opera. Međutim, evo jedna zanimljivost, kad su bili svi za sve, jel, i došlo jedan poznati danas odvjetnik koji je bio aktivan, bio je prije državni odvjetnik, u tužitelju bivšoj Jugoslaviji, jel, u Socijalističkoj Republici Jugoslaviji. Kada je trebalo ići, to mi je pričao Bogoljub Kijanović, on je rekao, ja bi ipak ostao, ja sam se sa Perkovićem dogovorio da ću ja ostati. Tako je, danas dan on radi. Onda se mi danas pitamo, ja nisam nekakav, ne znam, nacionalista, odnosno nisam šovinista, jesam nacionalista.
A između šovinista i nacionalista je razlika jako velika. Znači, ja sam nacionalista, volim svoju zemlju, volim svoju obitelj, volim svoju vjeru i kogo to uništava, kogo to devastira, naravno da takve ljude ne štujem. Bio on HDZ, bio on SDP, nebitno je. Jer to što smo mi krvlju stvarali, odakle pravo nekima koji su 92. godine ili 3. došli izvana iz Pariza ili iz Švicarske kao Grlić Radman, privatizirali, postali bogati, da nam danas pametuju. Pa ako si toliko misliš da si pametan i mudar, 91. godine do 95. je bilo prostora i za Milanovića, i za Grlić Radmana, i za Plenkovića da uzmu pušku. Rat je trajao 95. Ja se usudim reći do 97. kada sam bio u mirnoj reintegraciji i tada, kada smo vraćali Podunavlje, evo, uz pomoć mudrog, neko kaže trebali smo ratom i ja kažem i odgovorno tvrdim da je to jedna od najmudrijih odluka predsjednika Tuđmana, mirna reintegracija, iako mi danas trpimo brojne posljedice mirne reintegracije, posebno od Erdutskog sporazuma, sve ono što nam se događa, 3000 četnika iz SAO Krajine će dobiti mirovinu ove godine, da, sve je to posljedica samo, toga. Gleda, daj mi reci, prema svojim nekim saznanjima, postoje li ljudi s hrvatske strane koji su u Vukovaru počinili neke stvari koje nisu trebali, možemo reći i zločine, i koja je danas suprotna strana, znači srpska strana preko BIA i nekih svojih službi zapravo ucjenjuje i koristi ih za svoje ciljeve pomoću tih događaja, znači njihove kompromitacije, prijeteći im, ucjenjujući ih, na što je jasno. Pa vidite, ja sam jedan objavio jedan članak, u stvari na Facebooku sam pisao jedan tekst, pa su prenijeli portale gdje jedan Hrvat čiji je otac ubijen u Domovinskom ratu i brat, ali brat bio na hrvatskoj strani, on je, otac mu poginuo u Vukovaru, bio je gori od 99% četnika u Vukovaru. Ali je bio na njihovoj strani, ubio je Hrvate. Vi ste me pitali da li je bilo Hrvata koji su činili zločin prema pa, Srbima recimo, u Vukovaru. Da, na neki iz osvete ili bilo čega, da. Pa pazite, nijedan rat nikome nije brat. I tko želi rat, kogod nije prošao rat, kogod želi rat, neka mu se rat dogodi u njegovom dvorištu, njegove kuće. Znači, to je nešto neopisivo. Ja sam prošao sve strahote rata od hrvatskog branitelja, prvenika, znači nas je petero djece bilo u obitelji, zamislite kada morate ostaviti sve što imate, sve što su roditelji i vi stvarali cijeli život, ostavljate prijatelje, ostavljate rodbinu, ostavljate sve, bježite s jednom vrećicom i bez novaca bježite, ne znam, negdje i ne znate gdje bježite, jel? Odnosno bježite, sklanjate se, jel? Pa zamislite tu tragediju Vukovara, Iloka, pa ne znam, Lipovca, Njemaca, svih tih mjesta koja su prošla tu tragediju, a da ne govorimo o, to govorimo o prognanicima, a izbjeglicama, ljudi koji su se morali maknuti zbog ratnog djelovanja. Naravno da rat nikome nije brat i da rat nije nešto s čim će se bilo tko pohvaliti. Međutim, u svakom ratu, nažalost u svakom ratu, bude i pojedinaca koji čine neke loše stvari, možda se ti ljudi danas s tim i ne hvale, možda i ne ponose, znaju da su pogriješili, nažalost, zbog takvih loših stvari, ali oni su vam jako, jako mali broj, mizeran broj i možda, s obzirom da vlast vjerojatno zna, to su mali ljudi koji su vidjeli nekakve svoje osobne interese i bogaćenje u tom ratnom vihoru. Nažalost, određene politike danas takve ljude štite iz određenih razloga. Da li je taj razlog nekakav da im neće narušiti njihovu političku stabilnost ili ne znam nešto treće, moguće da je i to. Međutim, ja da sam vlast ili da sam na njihovom mjestu, Hrvatska je trebala davno takve ljude prokazati, jer to nije ni vojska, hrvatska vojska, to nije niti hrvatska policija, jer netko tko čini loše stvari, ako aludirati na Grubore i još neke stvari, ne moramo mi i ne smemo mi biti kao Srbi. Ja sam to uvijek često govorio, ne mrzim Srbe, a kroz povijest su jako puno štete nanijeli Hrvatima, ako govorimo i od Osmanskog carstva,
kada, dobro, su, da. Da, kada su na utjecaj, na prevaru. Hoćeš reći civilizacijski, moramo mi na sebe gledati. Tako, mi gledamo sebe, znači kroz povijest, pa gledajte, prvi smo... Pa to te hoću samo da te prekinu. Samo ako dopustite, samo 5 sekundi. Oni nama stalno nameću Jasenovac. Nikad u Jasenovcu, nažalost, istina nije izašla istraženo. Ja bih volio da je ona prava istina i da se može svakoj onoj obitelji čiji je netko nevin tamo stradao, da mu se može pružiti ruka i da se tamo može upaliti svijeća i odati počest tim ljudima. Međutim, gledajte, ljudi zaboravaju da je Crna ruka četnički pokret, to je Crna ruka koja je, ona je nastala na, sad četnički pokret je nastao na pokretu Crna ruka. Oni su započeli prvi svjetski rat tako što su bili u Austro-Ugarskom prestonaslijedniku. Znate koliko miliona ljudi u svijetu stradalo od Prvog svjetskog rata? Da ne idemo u širinu, daj ne, ali hoću govoriti samo koji su to... Imaš li dojam, ovako folklorno gledano, po komunikaciji, porukama, diskursu, načinu govora, da hrvatska desnica ima ponekad ili često dominira s tim jednim palonačkim, da kao da je pod utjecajem, kao da kopira dosta i srpske medije i njihovu retoriku u nekoj mjeri. Treba li se tu nešto učiniti? Da li mi trebamo ipak utjecati na to da prikazujemo jedan drugačiji diskurs, kulturu, argumente, ne iste metode optužbi, prozivki, nego... Znate, šta je problem hrvatskoj desnici? Ja danas, nažalost, na hrvatskoj političkoj sceni ne vidim ozbiljnu političku stranku tog desnog svjetonazorskog spektra. Ja je ne vidim. I ne vidim lidera koji bi svjetonazorski stavovima i nekakvim svojim uvjerenjima da ulijevao meni kao biraču povjerenje da to je čovjek koji promiče nacionalne interese, svjetonazore, koji ima ta uvjerenja. Znači nikad ne voli. Zašto konzervativac ili desničar mora nekog mrziti? Ja to otklanjam. On voli svoju domovinu. Samo voli je puno više nego onaj koji, ne znam, je drugačijeg svjetonazora. Ne kažem da je on ne voli, ali ovaj voli na drugačiji način. I u svemu, u svoj toj ljubavi, neizmjerno pazi da ona opstane, da ona bude onakav kakvu mi svi želimo da je bude. Nažalost, ja takvog političara ne vidim. Osim što se pojavljuje na političkoj sceni, bojim se da je to... Prvo, puno stranaka koje nastaju iz nekakvih razno raznih razloga, sujete, osvete, ljubomore i tako dalje. Onda kad se, ne znam, u jednoj stranci posvađa, onda se rađa nova stranka, onda se u toj stranci posvađaju, pa se rađa još dvije nove stranke. Jednostavno, to se samo taj birački, to biračko područje, ili bazen se dijeli i nikada ti ljudi, odnosno nikada ti političari, nažalost, neće moći ostvariti nekakav politički rezultat da bi mogli neke stvari mijenjati. Nažalost, odnosno uputa, stvari se rješavaju u Hrvatskom saboru, ne na ulici. Da, znači moramo osvojiti određen broj mandata, mora se participirati u vlasti da bi se neke stvari promijenile. Evo recite mi, kako bi ja mogao, da me neko pita kako bi ti promijenio stanje u MUP-u? Ne možeš promijeniti stanje u MUP-u, izuzev da ideš na izbore, da osvojiš određen broj glasova, da participiraš u vlasti, da preuzeš odgovornost u MUP-u i da sve smeće iz MUP-a makneš tamo gdje im je mjesto. A smeća se nakupilo puno. Da, to je, puno ima tema koje bi smo mogli otvoriti, ali ja bi za kraj ipak tebe pitao, u ovoj sadašnjoj situaciji danas, da li se osjećaš jači nego kad si krenuo to sve, ili ti je na neki način žao i da možeš vratiti vrijeme, bi drugačije postupio i razmišljali bi o tome malo više o sebi, svojoj egzistenciji, svom životu. Sigurno se boriš se i sa tim raznim opstrukcijama, sudovima, progonima, podmetanjima, medijskim progonima. Je li vrijedno, je li ta borba vrijedna toga svega? A gledajte... Jesu li ciljevi te borbe vrijedni ili jesu li ljudi u krajnjoj liniji za koje se boriš, jer se boriš za sve ljudi u Hrvatskoj, jesu li oni toga vrijedni? Gledajte, ja kad sam započeo ovu priču, ja sam rekao nemojmo dopustiti da nam Beograd piše povijest o Domovinskom ratu. Nažalost, Vlado Šeks i ekipa oko njega, tada je bio Mladen Bajić i drugi ljudi u DORH-u, su nakon što je Haški sud presudio Vukovarskoj trojici i rekao, gledajte, ovo je zapojeni lanac, ova sitnež, srpska, iz Vukovara i Dobroljaca, evo ga vama. Evo vam i svjedoci koji imaju status zaštićenih svjedoka, evo vam i svjedoci koji će vam svjedočiti, evo vam njih, pa i vi sudite.
A naše državno odvjetništvo je reklo, gledajte, pa ti ljudi žive u Srbiji, neki žive u Kanadi, neki žive u Australiji, neki žive u Engleskoj, neki u Norveškoj. Evo to vama za sebe. A Srbi kažu, može. To naravno da može. Pa da, gledajte koja je to politička težina. To gledatelji moraju znati. Dopustite. I Srbi uzmu i kaže, uhapsi Stanka Vujanovića, Miroljuba Vujića, dobro dva, uhapsi Nadu Kalavo 3, uhapsi Milana Lačuzanja 4, aha, Jovicu Periću 5, može, koga ćeš, Mugošu 6, Boru Latinović 7, uhapsi, koliko imaš ti? 10, daj još 3. Onda se jedan objesi u zatvor, dva, fali. Razumijem te paradokse, slušajte, i absurde. I na suđenju, ovo je bitno, na suđenju. Ali me zanima da li ti je žao za to. Ne. Ma ne, ma nije mi žao ni trenutka, gledajte, ponekad, ja nisam vjernik sad da ja idem svaki dan na misu, odem nedjeljom kad stignem i molim se Bogu svaku večer, a sa svakim od nas Bog ima svoje puteve. Ovo moram ispričati, mislim, ja sam jako blizak sa vidjelicom Mirjanom iz Međugorja, izuzetno je poštujem i nju i njezinu obitelj i puno su u ovoj tragediji koja se meni dogodila, moja obitelj, puno su nam pomogli. I 2017. godine, 2.4.2017. sam ja bio na ona inače imala svakog drugog mjesta kazanja, bio sam u kazanju, ja, moj prijatelj je nas upoznao tada i kaže ona meni, evo ide, ona posle u kazanju ide se moli Gospi, jel, i kaže ona i Bogu, kaže ona, za čeg ćemo se moliti, za čeg da ja kažem, za nestale i meni da Bog podari providnosti da nađem grobnice, i gleda ona u meni, zagrli me i počne plakati, poljubi me, kaže ona, onda ljudi dolaze zbog svakakih stvari. Djeca narkomani, kockari, obitelj svađa, ali kaže, prvi puta mi je došao netko da traži pomoć za drugoga. I kaže ona, pomolit ćemo se. Ja dolazim, i sad naravno se tu počelo svašta, između ostalog i Bogoljub Kijanović i tak, svašta se tu događalo. I dolazim ja 2.10. na ukazanje, ona je nije ni znala, ja stojim, ona mene vidjela i kad je završilo ukazanje, ja dolazim. Možda ovo većinu gledatelja neće zanimati, ali će većinu zanimati. I ona se diže i dolazi do mene. Pored mene stoji moja kćer, 14 godina tada imala. I Mirjana dolazi do mene i zagrli me i kaže mi, dogodit će ti se nešto jako loše, ali ne smiješ odustati. Ja gledam u nju, ali kaže, tvoj Bog je uz tebe. I okrene se prema mojoj kćerki, ona tad nije ni znala koliko ja djece imam. I govori mojoj kćerki, ti, tvoja sestra i tvoj brat i mama morate biti u statu. I zagrli moju kćerku, vrati se i sjedni. I poslije toga mi dođemo kod nje kući, ja to njoj pričam, ona ne zna da se to dogodilo. Pazite, 2.10.2017. Nakon toga počinje sigurnosna provjera moja. Uzimaju mi sigurnosnu provjeru, u drugom mjesecu, trećem, na godinu mi uzimaju predmet, u sedmome suspendiraju i kazneno proganjaju. Evo sad ću ekskluzivno isto reći, kolegica koja je sa mnom radila, pravomoćno oslobođena i moraju je vratiti na posao. I šta? Koja je cijena? Znači, 5 godina si toj ženi ukrao i meni, suspendirao, dao si u medije da smo mi nešto napravili što nismo napravili, sad je pravomoćno sudskom presudom utvrđeno da mi to nismo napravili, šta sad? Hoće li Andrej Plenković, koji neki dan me nazvao sitneš politička iz Istočne Slavonije, hoće li se ispričat? Hoće li se on i Vlado Šeks ispričat? Ili Dinko Cvitan ili ovaj Božinović, žao mi je, vidi se da je bolestan čovjek, hoće li se barem smoć snage ispričat? Neće. Teško je sad da ja nekome mogu objasniti koju patnju je proživjela moja obitelj i moji prijatelji. Teško. Ali zahvaljujući ljudima kao što su, ne znam, evo, prijatelji moji svećenici, kao što je fra Petar, pa kao što su prijatelji u Međugorju, da ih ne nabrajam, pa između ostalo vidjelica Mirjana, Soldo Dragičević, sam ja smogao snage, crpio sam je kroz vjeru, kroz svoju molitvu. Ne kažem da sam idealan vjernik, svi mi griješimo, ali tu sam crpio snagu i ponekad i odgovore za sve ono što mi se događalo. Drago mi je da tako misliš i želim ti da nastaviš u svojoj borbi. Siguran sam da ćeš na kraju pobijediti, a mislim da je sama borba, di to nije nikakva patetika, ima smisla i da je ona svojevrsna pobjeda, jer čovjek koji ne odustaje, koji je konstantno, znači, u tom borbenom stavu i pogotovo kada to čini za druge, to jednostavno se treba tome pokloniti i čestitati. Eto, hvala ti što si došao. Hvala tebi što si me pozvao, hvala gledateljima što će ovo gledati i pratiti. I vjerujte mi, nijednog trenutka nisam razmišljao da odustanem, čak evo i sa svojom obitelji razgovarajući, ni oni nikad nisu rekli trebao si ili bolje da si odustao, naprotiv, bila je podrška. I gledajte, nije ovo sve što sam ja rekao, imam ja još toga puno za reći, evo vrlo brzo
kreće stampedo. Da, vjerujem da ćemo se opet vidjeti. Hvala ti na gostovanju. Rado ću se dati za svakom pozivu. Eto, gledatelji, vidimo se ponovo. Ovo je bila prva specijalna emisija sa gostom Nikolom Kajkićem, poznatim istražiteljem, čovjek koji je se ovdje posve iskreno govorio i otvoreno. Nadam se da će vam se svidjeti. Hvala vam svima i još jednom hvala na podršci.